Dakle, početak priče. Kako smo počeli, kako je sve to skupa krenulo. Već dugo godina, zapravo još negdje od 2003. godine, građani Istarske županije zajedno sa strukom, sa politikom shvatili su da su kardiovaskularne bolesti jedan veliki problem u našoj županiji i tako da je svesrdnim radom mnogih stručnjaka, a iznad svega koordinirano našim članovima tima za zdravlje Istarske županije, napravljen plan za zdravlje Istarske županije, a prevencija kardiovaskularnih bolesti je izabrana kao jedan od glavnih županijskih prioriteta. Dakle, još od 2003. godine to je naš prioritet. Radili smo puno na tome, na različitim lokacijama po Istri. Međutim, shvatili smo da naše mogućnosti, naši resursi nisu toliko veliki koliko je veliki teret tih rasprostranjenih kardiovaskularnih bolesti i shvatili smo da nam je potrebna pomoć izvana, kako financijski, tako i stručno i u drugim različitim dimenzijama, kako bismo još više poboljšali rad na tom problemu. Imajući to u vidu, počeli smo tražiti naše partnere. Ove dvije slike sam vam htjela pokazati, jer kada smo se slikali tu mislili smo možda će jedan dan to biti povijesna slika. Pa evo, tako je to bilo. Da bismo radili evropski projekt i dobili novce, dakle iz Europe, moramo imati međunarodnu suradnju. Pa evo, ovo je bila prva slika kada su tadašnja direktorica Adre Albanije, našeg vrijednog albanskog partnera, njen suprug i Hašmet kao pomoćnik došli u Pulu i mi smo se susreli, razgovarali, možda jedan dan budemo nešto radili, tu je pao prvi dogovor. Također uspjeli smo naći uz pomoć Kristine Fedeli i nekih drugih naših suradnika talijanske partnere sa kojima smo počeli pregovarati o projektu i kao što vidite to su naši Giovanni, Lorena, Egidio, Paolo, koji su evo tu bili na prvom razgovoru 2011. godine. Samo razmišljanje, planiranje i projektiranje projekta je zapravo trajala više od godinu dana. Mi smo imali nekoliko susreta i pokušali shvatiti kako cijelu tu priču složiti. I dakle, ono što nam je bilo jako zanimljivo i drago, kada smo gledali ovu karticu koja je zapravo pokazuje koja područja, koje regije u različitim zemljama mogu ući u taj program IPA Adriatic, shvatili smo da smo našli partnera dobrog iz Albanije, iz Italije i to gore negdje sjeverno Regione Veneto i dakle mi smo tu u Istri. Kada smo gledali statistike, vidjeli smo zapravo da smo napravili i našli regije koje imaju najvišu, najnižu i negdje srednju dobno standardiziranu stopu umrlih od kardiovaskularnih bolesti. To je bilo znači tako u 2011. godini. I na taj način razmišljajući, a ono što sam pokušala ilustrirati kroz ove slike, shvatili smo da će priča biti vrlo zanimljiva. Prevencija kardiovaskularnih bolesti koje imaju iste rizične čimbenike, koje je široka priča, iza kojih stoje nepravilni načini života, ali imamo 3 regije, negdje najrazvijeniju, gdje se onda mora prevencija razvijati u jednom posebnom smjeru, vidjet ćete dalje po slikama. Mi negdje u sredini i ipak regije u Albaniji na kojima se mora raditi na jedan specifičan način, gdje možda neće gledati internet predavanja ili ne znam šta, ali će dobiti listić kroz koji će naučiti šta je to tlakomjer i kako se mjeri tlak. Dakle, vrlo interesantna priča, a gdje smo opet dokazali, mislim rade one i druge stvari puno sofisticiranije, ali vidjet ćete po njihovim slikama isto i na toj razini se radi u Albaniji. I to je zapravo ljepota cijele te širine, te priče gdje vidimo različite načine rada, uvijek sa istim ciljem da ljude naučimo kako prevenirati razvoj tih najsmrtonosnijih bolesti evo u tim našim regijama. I dakle, negdje 2012. mi smo prijavili na program prekogranične suradnje IPA Adriatic, naš application form, dakle naš projekt. I u 10. mjesecu 2012. projekt nam je odobren za sufinanciranje. Projekt traje
prvobitno je bilo rečeno 3 godine, a onda kad su vidjeli kako radimo, kad smo ih tražili, dozvolili su nam još pola godine da produžimo dakle, rad na projektu koji onda završava krajem veljače ove godine. Ukupan proračun projekta je preko 1.360.000 eura. Od toga mi smo do ovog trenutka, dakle projekt još nije skroz završio, napravili rezultate i izvijestili, potrošili uglavnom sve, ostalo nam je negdje još samo 60.000. Vodeći partner, kao što je rečeno, u ovom projektu je Istarska županija. Ja bih vam sad ukratko htjela samo reći koji su partneri, oni će se poslije predstaviti, svi su ovdje prisutni, dakle predstavnici naših partnera. Dakle, projekt ima 7 partnera, 3 partnera iz Hrvatske, 3 iz Italije i jedan naš dragocjeni partner iz Albanije. Što se tiče hrvatskih partnera, osim Istarske županije, tu imamo Istarske domove zdravlja i Opću bolnicu Pula. Naši talijanski partneri, kojih je isto 3, su u komparaciji u nekoj međusobno malo različite. Dakle, onaj glavni partner s kojim smo prvi pregovarali, koji je zapravo najveći dio aktivnosti napravio u Italiji, je Scuola Centrale Formazione, koja više radi u obrazovanju. To će vam oni poslije ispričati. A osim toga imamo i 2 bolnice. Dakle, to je lokalna jedinica sociozdravstvene zaštite broj 14 iz Chioggia. Evo, tako bismo to nekako preveli. To je onaj ULS što će se poslije predstaviti i vidjeti, o tome će govoriti. I bolnica Madonna della Salute iz Portovira. I evo naš albanski partner Adra Albanija. Što se tiče omjera proračuna po zemljama, kao što vidite negdje preko 54% proračuna, ali samim tim i aktivnosti bilo je ovdje kod nas u Istri u Hrvatskoj, 36% u Italiji, a u Albaniji je bio relativno mali postotak proračuna, znači niti 10%. Međutim, mogu reći da s onim što su naši Albanci tamo napravili, to je veliki nesrazmjer, jer sa tim za nas može relativno manjim novcima oni su živjeli 3 godine, obnovili centar, radili čuda, vidjet ćete to kasnije. Evo ovdje još sam vam stavila, možda nije potrebno da sve čitam baš po redu, točne postotke koliki omjer proračuna je išao kom partneru. Osim partnera u projektima, dakle postoje i suradnici. Mi smo u našem projektu imali 10 različitih suradnika, 4 u Hrvatskoj, 1 u Italiji, 4 suradnika u Albaniji i 1 je iz Slovenije. Suradnici, iako ne ulaze u rad projekta direktno financijski, ne stavljaju na taj način svoje zaposlenike u rad projekta, oni su nam bili vrlo vrijedni i neki od tih suradnika će danas zapravo i prezentirati, pogotovo u popodnevnom dijelu, ono što su napravili, ali evo da ih nabrojim. Dakle, za nas u Hrvatskoj to su Zavod za javno zdravstvo Istarske županije, Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije, Zadarska županija i nama vrlo dragocjeni stručnjaci iz Škole narodnog zdravlja Andrije Štampar iz Zagreba. Što se tiče talijanskog suradnika, koji nažalost nije mogao ući u ovu priču kao partner, je bio malo van one neke jadranske regije, ali je puno napravio za nas. To je visoko specijalizirana bolnica za rehabilitaciju iz Mote di Livence. Adra Albanija ima puno suradnika, iako je sama tamo kao partner u Albaniji, tako da jedan od suradnika je bila Adra Slovenija, čiji su članovi dolazili u Albaniji i pomogli prilikom edukacije kuhanja i slično, to će vam oni pričati. Ali isto tako suradnici u ovom projektu u Albaniji jesu Ministarstvo rada i socijalne skrbi, njihovo Ministarstvo zdravlja, KTI, nisam pisala te albanske riječi, ali to je jedan privatni koledž i pošto su oni puno radili sa Romima, dakle tu je jedna udruga Roma također suradnik u našem projektu. I evo sada da vidimo otprilike koji su bili glavni ciljevi na projektu. Kada sam prije 3 godine to tu prezentirala onako naprijed, to su bile suhoparne riječi i tekst,
A danas sam htjela to sve skupa više pokazati kroz slike kako smo to zaista i napravili. Imamo 4 glavna cilja u projektu. Dakle, jedan je bio stvoriti preduvjete za učinkovitu prevenciju kardiovaskularnih bolesti putem razmjene iskustva i znanja među partnerima. I to na osnovi ispitanih resursa i potreba razviti baš model prevencije kardiovaskularnih bolesti koji će odgovarati svim tim našim različitim sredinama, ali koji će naglašavati umrežavanje, informatizaciju, edukaciju stručnjaka i građana i koji će osigurati resurse i infrastrukturu za rad. I evo ove sličice nam upravo to pokazuju. Iako je bilo puno umrežavanja, o tome ćemo još puno pričati, ova prva slika nam pokazuje, i o tome će biti prezentacija popodne, kako smo se ovdje u Istri mi umrežili na tom radu za prevenciju kardiovaskularnih bolesti. Dakle, tu su bili i različiti sastanci u smislu umrežavanja. Napravljen je poseban informatički sustav i svakako edukacija građana. Ovdje imamo sliku iz Albanije, stručnjaka, slika iz Italije i također resurse smo dobili kroz ovaj projekt da bismo Centar za prevenciju kardiovaskularnih bolesti otvorili i u Albaniji i kod nas u Istri. Drugi cilj u projektu je bio do kraja projekta razviti jedan stručan održiv program pomoću različitih naših mreža koje tu već postoje, još smo se više umrežili, i integrativne suradnje između upravnih tijela, zdravstvenih ustanova, civilnog sektora koje se bave kardiovaskularnom prevencijom. Umrežavanje je koordinirano iz centra i vi koji ste ovdje prisutni zapravo najbolje dokazujete da smo to postigli. Kao što je pročelnica pozdravila, tu smo zaista predstavnici i zdravstvenog sektora, i odgojno-obrazovnog, i civilnog, i upravnih tijela. Dakle, svi zajedno smo radili na tom našem projektu. Ove sličice pokazuju jedan takav sastanak u Hrvatskoj, u Italiji, u Albaniji i zajednički međunarodni jedan sastanak koji smo imali u Italiji. Treći cilj je bilo, nakon što smo sve to skupa pripremili, jedan eksperimentalni pilot projekt, rad od negdje godinu i nešto dana, sa materijalima koje smo napravili, sa educiranim zdravstvenim djelatnicima, pa smo to sve skupa pilotirali. Evo, ja sam vam tu stavila slike nekih materijala koji su pripremljeni u Albaniji, na albanskom i na romskom jeziku. I njih jedna sličica od bezbrojnih njihovih edukacija, u ovom slučaju to je bilo, oni su puno radili sa školama. U sredini je posebna kuharica koja je proizvedena u Italiji, pošto Scuola Centrale Formazione puno radila sa ugostiteljima, tako da bi se pripremali u različitim objektima i ta neka zdrava jela za osobe koje imaju kardiovaskularni rizik. A mi u Hrvatskoj, mi smo više nekako te naše materijale radili za edukaciju zdravstvenih djelatnika i naših pacijenta više u zdravstvenom sektoru. I četvrti cilj u projektu nam je bilo širenje znanstveno utemeljenih informacija o prevenciji kardiovaskularnih bolesti, o zdravom načinu života. Ono što je tu bilo vrlo zanimljivo nama u projektu, a to je opet ona ista priča. Kako smo radili od visoko sofisticiranih tehnika, ovo je jedna slika, mislim da je Raj ovdje bila na Raji jedna emisija, gdje su se spominjali i neki rezultati iz projekta Love Your Heart. Radili smo mnogo na kongresima, na stručnim skupovima, ali i pojedinačno sa pacijentima svakako. I proizveli smo nešto što će tijekom pauze, evo ovdje biti malo puštano da vidite, neke videomaterijale edukativne za naše građane. Sve to skupa rađeno je na 4 jezika, dakle hrvatskom, talijanskom, albanskom i romskom, i naš je zadatak bio raditi i sa manjinama. Sada ne bih htjela ovdje stati, prije nego što dam riječ našim predstavnicima partnera, a da vam ne opišem kakve smo rezultate, ali u grubo, ću ja to reći, kakve smo rezultate imali po našim radnim paketima. Znači, u projektu mi smo imali 6 radnih paketa. Ja vam neću puno to objašnjavati, to će drugi poslije mene,
ali bih vam ipak htjela neke brojke pokazati ovako skupno. Dakle, prvi radni paket u projektu to je uvijek upravljanje, koordinacija i mi smo imali i sva naša upravljačka odbora, 4 sastanka kako smo se zacrtali, zadnji je bio jučer, evo ovdje kod nas u Istri, bili smo u Tirani, u Italiji. Dakle, napravili smo sva izvješća do sada što smo morali napraviti, nismo očekivali toliko izvješća. Mi smo se stavili za cilj da ćemo imati 12 izvješća u cijelom projektu, do sada ih je već bilo 96 plus 6 polugodišnjih, tako da vas oni malo tjeraju da radite i više nego što mislite iz početka. Drugi radni paket u svim projektima je uvijek opet komunikacija i diseminacija onih rezultata koje smo u projektu dobili. Sada ono što je meni jako drago da mogu prezentirati, a to su, dakle, s ove strane lijeve rezultati koje smo postigli, a ovdje sa strane sam vam napisala sa ovim plusićima, dakle, koliko smo više napravili od onog što smo prvobitno zacrtali u našem planu, što smo si postavili kao rezultate, kao ciljeve. Dakle, vidite da smo radili na priručnicima edukativnim. Naš je plan bio puno manji, dakle 12 više priručnika smo napravili nego što smo mislili, u Italiji, u Albaniji, kod nas u Hrvatskoj i mnogo tih stvari možete naći na našim web stranicama. Napravljen je logotip, napravljene su web stranice, rekli smo jednu, napravili smo ih 3, dakle imamo i u Hrvatskoj i albansku web stranicu. Klikovi na internetu, manifestacije povodom svjetskih dana zdravlja kad smo išli u javnost, mislili smo da ćemo ih napraviti 3 u svakoj zemlji po jednu, do sad smo napravili, dakle, 13, puno više. Velike školske kampanje koje naši albanski partneri rade, dakle, cilj je bio 25, oni su napravili 27, tu dolaze na 100 djece, bivaju educirana ta djeca i oni planiraju još jednu školsku kampanju napraviti, radio programe, međunarodne susrete, kongrese, evo vidite ovdje sve te brojke. Radni paket 3, sad to su sad dalje baš specifični paketi u našem projektu. Stvoriti zajednički model prevencije kardiovaskularnih bolesti, procjena resursa, vještina, oni koji rade i tako dalje. Dakle, tih nekih naših lokalnih potreba. Tu je izašlo puno materijala. Ja sada sve to neću citirati. Sve se to može naći na našim web stranicama i svakako je slobodno za upotrebu. Radni paket 4 je paket kroz koji smo radili edukaciju i stručno osposobljavanje različitih kadrova. Nije to bila samo zdravstvena priča, nego smo ulazili u obrazovni sektor, dakle šire je bilo nego samo u zdravstvu. Kao što vidite i ovdje, možda nije sada važno da vam čitam sve ove brojeve, mislim da svi možete ih sami pročitati. Napravili smo i ponosni smo da možemo reći da su te brojke otišle i preko onoga što je bilo strogo zacrtano programom, jer radili smo iz srca i vidjeli smo da možemo još i želimo ići dalje. Tako da tu imamo puno više educiranih, djece koje se uče za ugostiteljstvo ili osoba koje rade u obrazovnom sustavu nego što smo na početku sebi stavili kao cilj. Radni paket broj 5 je paket koji se više odnosio na Hrvatsku i na Albaniju. Dakle, mi smo se zacrtali da ćemo kroz ovaj projekt napraviti, osposobiti i otvoriti centar za prevenciju kardiovaskularnih bolesti. Uložili smo značajna sredstva. Vidite, za Hrvatsku ove gornje brojke su u kunama, a dole su za Albaniju u eurima. Ali kako god, onoliko koliko bilo potrebno, mi smo uložili i otvorili smo u Istri centar za prevenciju kardiovaskularnih bolesti koji je smješten na 2 lokacije. Dakle, ovdje skroz desno imate sličice onoga što je rađeno u bolnici. I to će vam kolegica poslije još detaljno više objasniti, ali dakle to je centar gdje se radi ne samo edukacija pacijenata gore na odjelu, nego i tu je i dijagnostički dio za visokorizične pacijente. U drugoj koloni imamo
nekoliko sličica iz Centra za prevenciju kardiovaskularnih bolesti koji se nalazi u istarskim domovima zdravlja i taj dio centra, u njemu se više radi i edukativni dio priče, savjetodavni, ali isto tako smo polako ušli čak i u rehabilitaciju sa našim fizioterapeutom koji tamo radi u osposobljenoj dvorani. I evo sa moje lijeve strane jest centar Love Your Heart, odnosno Centar za prevenciju kardiovaskularnih bolesti iz Albanije, gdje su si osim ovih nekih prostorija za liječnike, za rad zdravstvenih djelatnika, oni zapravo osposobili i kuhinju gdje onda uče građane tamo zdravom kuhanju i pravilnoj prehrani. I zadnji paket, radni paket koji je možda najobimniji, je sada nakon svega ovog što smo do sad napravili eksperimentalni rad u tim centrima. Vođenje registra rizičnih kardiovaskularnih pacijenta i edukacija građana, čak i oni koji nisu visokorizični, u smislu primarne prevencije. Tako tu imamo isto tako jako puno brojeva, kao što vidite, ja idem sa svojim slajdovima prema kraju pa bi vam ove brojke ipak htjela malo naglasiti. Znači, u Albaniji smo napravili, kao što vidite, puno više skrininga rizičnih građana nego što smo bili si zamislili. 1130 otprilike ljudi je prošlo u Albaniji kroz taj skrining. U Istri naš cilj je bio 3000 građana visokorizičnih. Naši liječnici obiteljske medicine su odradili veliki posao, to će biti prezentirano popodne, ali do evo negdje pred tjedan dana brojka pacijenta koja je prošla screening u njihovim ordinacijama je bio negdje preko 2600. Ali i prije nego što smo počeli raditi kroz informatički sustav gdje je sve to zabilježeno, rađeno je s pacijentima, negdje oko 400 njih imamo registrirano u bolnici da je na njima rađeno. Specijalistički pregledi u Istri, o čemu će nam pričati kolegica iz bolnice, također, pogledajte, zacrtali smo 400, išli smo 700 više nego što smo mislili, ali jednostavno zahuktalo se sve to skupa i mislim da samo to pokazuje koliko je vrijednost cijela ideja bila i ovo što radimo u projektu. I onda sad dalje imate seminare, radionice, pacijente na tercijarnoj prevenciji, educirani građani u Italiji, u Albaniji, pogledajte koliko je to brojka više nego što je bilo zacrtano, u Istri, ali isto tako nešto što ne bih htjela preskočiti, a to je značajno povećanje odrađenih dijagnostičkih pregleda u našoj općoj bolnici. Vidite, neke usluge su išle 10% gore, a neke su išle i 300% gore, budući da smo kroz projekt kupili neku opremu o kojoj će vam kasnije doktorica pričati, pa smo uspjeli napraviti taj pomak. I o listama čekanja, koji je bio naš rezultat skratiti liste čekanja na neke dijagnostičke pretrage. Detaljnije ćete isto poslije vidjeti, ali evo mene oduševilo kad sam vidjela da jedna usluga za koju se čekalo 7 mjeseci i u biti sada list se čeka 10 dana, zahvaljujući radu kroz tu opremu koja koristi naša bolnica. Ovo je jedna slika koju nisam htjela preskočiti, koja se više odnosi na nas u Hrvatskoj. Ono što nam je vrlo važno, mi smo ovaj projekt predstavili mnogim stakeholderima, stručnim društvima, svima onima smo nastojali pričati koji nas mogu podržati da taj rad ide dalje i da ostane održivi nakon završetka projekta, a vjerujem da ćemo se truditi i dalje u tom smislu. I u biti, makar onako verbalno, moralno, ne znam kako, dobili smo podršku svih njih da idemo dalje. I sada na kraju što reći? Love Your Heart je jedan pilot projekt, to je kao jedna beba. Mi osjećamo u županiji, htjeli smo pomaknuti tu prevenciju kardiovaskularnih, evo kod nas u Istri, ali tako i u drugim zemljama. Uložili smo u prostor, u opremu, u educirane sad, dodatno educirane kadrove koji mogu raditi kvalitetniju tu prevenciju. Imaju materijale za rad, imamo materijale za pacijente i građane. Kroz ovaj pilot projekt smo negdje vidjeli, neke stvari idu, neke stvari smo možda zamislili pogrešno iz početka pa smo se tu prilagođavali. Imamo informatički sustav, imamo umreženi rad,
i sada je na nama svima zajednički zapravo u svim zemljama gdje se radilo da pronađemo načina da se sve to što smo stvorili kao jednu malu bebu da se održi i da to zapravo krene dalje kao pravi, ne samo pilot projekt, nego projekt. I evo na kraju, nije kraj konferencije, nego ovog mog uvodnog izlaganja ne mogu završiti bez da kažem da jesmo ponosni i sjetni, ali i ponosni na ono što smo napravili, ali napravili smo samo zahvaljujući zajedničkim radom svih nas. Jer pojedinac, pa bio to, ne znam, i najpametniji i direktorica onoga ili, ne znam, ravnatelj, ne znam čega, sam čovjek ne može napraviti puno. I evo, ja bi u ovom trenutku stala. Nadam se da sam dala neku globalnu sliku, biti ukratko šta smo mi radili, šta smo postigli.